Izvolite. Zahvaljujem predsjedavajući. Vidim da nas je predsjednik Vlade napustio, a baš i nema nešto saborskih zastupnika, toliko o važnosti ovog plana i interesu. Čime je premijer branio da je dovoljan samo sažetak kad je toliko bilo prijava i replika, sad nas, evo, 4 zastupnika je čak u sabornici. A i predsjednik Vlade je otišao, dobro, evo ovdje 2 ministara, tako da, evo, barem pola od ono kako smo počeli ovu raspravu. Mi smo u listopadu kao Možemo i kao klub Zeleno-lijevog bloka tražili raspravu o nacionalnom planu oporavka i otpornosti ovdje u Hrvatskom saboru. I u studenom je ovdje u Saboru predsjednik Vlade obećao da ćemo doista imati raspravu u Hrvatskom saboru o nacionalnom planu, iako kao što znamo nacionalni plan usvaja hrvatska Vlada, a ne Hrvatski sabor. I mi smo to pohvalili. Mi smo to pohvalili kao klub, ja osobno sam to pohvalio, taj potez. Međutim, nismo tada mislili, još u studenom prošle godine, da ćemo trebati čekati čak do sredine travnja da bi došlo do te rasprave, a onda kad dođe do te rasprave da ćemo dobiti samo sažetak na temelju kojeg raspravljamo. Znači, prošlo je više od pola godine od dana kad smo tražili da krenemo raspravu o nacionalnom planu, da ona bude konkretna, da ona bude konstruktivna i da bude primjerena onoj važnosti koju ovaj dokument ima. Zašto smo dobili samo sažetak, to jest nacrt sažetka? Pa očito zato što nije još gotov nacionalni plan. Iako je premijer nas uvjeravao da jest, na kraju je i kolega zastupnik Reiner rekao da nije. Tako da je to valjda razlog zašto ga nemamo cjelovitog, ali opet nije jasno zašto smo trebali toliko čekati ukoliko on još uvijek nije gotov, a posebice ako imamo na umu da se dosta projekata reciklira i prepisuje iz već postojećih strateških dokumenata ili čak i neki i stariji od uopće našeg članstva u Europskoj uniji. Budući da se toliko prepisuje, onda nije jasno zašto ga ne možemo dobiti cjelovitog već sada. Ovo da je gotov, ali da nam ga nećete pokazati cjelovitog, ispada kao da je najveća državna tajna. Pa čak, kažem, državna tajna u smislu da ga ne mogu vidjeti ni predstavnici, odnosno zastupnici Hrvatskog sabora, predstavnici zakonodavne vlasti, jer kažem, vjerojatno da ste ga pokazali konkretno sa konkretnim projektima, mogli bi i konkretnije raspravljati oko toga, a kada bi kritizirali bilo što, onda bi vjerojatno prošli kao kolege na Odboru za financije u smislu da što mi imamo kritizirati jer to znači da ne volimo Hrvatsku. Činjenica jest da nacionalni plan oporavka i otpornosti kao i nacionalni program reformi usvaja Vlada. Međutim, vi ne možete ni jednu od tih reformi, gotovo ni jednu od tih reformi provesti, a da je ne izglasa Hrvatski sabor. I u tom smislu bi bilo dobro da smo imali informaciju, kako vi kažete, ili raspravu o cjelovitom nacionalnom planu oporavka i otpornosti, jer bi onda konkretan dokument mogli i konkretno komentirati. I kada bi ga konkretno komentirali, onda bi na temelju tih konkretnih komentara vi mogli i unaprijediti taj dokument, nadajmo se, na zadovoljstvo naših građana. Međutim, apstraktni dokument ili više-manje apstraktni dokument možemo jedino i apstraktno komentirati, tako da je neprimjerena ova primjedba da nemamo konkretnih komentara. Pa nemamo konkretnih komentara kad smo dobili apstraktni sažetak od 80-ak stranica u odnosu na dokument koji vjerojatno ima 700 ili 800 stranica sa svim projektima. Tako da isto tako je cinično od predsjednika Vlade kojeg sada ovdje nema, da ste među zemljama koje ste stavili nacionalni plan na web, što pokazuje transparentnost. Ali ponavljam, to je opet samo sažetak na webu. To ne zamjenjuje ovu situaciju da to nije cjeloviti plan. Isto tako je cinično govoriti da imate cjeloviti plan, pa eto uvjeravate nas da je on gotov, pa ga pokažu 2 kolega vaših tamo sa strane i pokazuju ovako, evo imamo ga stvarno, evo tu je, vidite ga. To je ko, kažem, podsjeća me na kviz Kolo sreće, evo u izlogu broj 2, nacionalni plan oporavka i otpornosti, samo što nije. Možete ga vidjeti, možete ga ovako vidjeti sa 20 metara udaljenosti, ali ne možete slučajno vidjeti što unutra piše. Znači imate ga, pokazujete nam ga, ali ne želite nam ga dati. Mislim, to je nevjerojatno. Ono što je isto tako cinično je kako je predsjednik Vlade završio ovo izlaganje, odnosno predstavljanje nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje je rekao da se veseli, unatoč svim kritikama oporbe, da će konačno otvoriti Pelješki most
uskoro i LNG terminal. Sad ovo drugo, znači baš od dva projekta koje se spomene za nacionalni plan oporavka i otpornosti koji treba imati 37% sredstava minimalno, a vi se hvalite da imate više, na zelenu tranziciju predstavljati kao najbitniji projekt LNG terminal je isto tako pomalo cinično. Jer koliko ja znam LNG terminal baš i ne možete podvesti, ali možda možete, a to ne mogu znati jer ne znam kakav je cjeloviti na kraju nacionalni plan. Da li je stvarno LNG terminal jedan od tih projekata koje vi vodite po 37% ili više, kao što kažete, tvrdite da imate novca koji ide na zelenu tranziciju? Jer koliko ja znam, isto tako ne znam po kojim, pošto su 3 kriterija, jedan je koliko mora ići na digitalnu tranziciju, drugi koliko mora ići na zelenu tranziciju, a treći kriterij je da ne smiju biti projekti štetni za klimatske promjene. LNG terminal, koliko ja znam, budući da se radi o zemnom plinu, ima neke klimatske emisije i doprinosi klimatskim promjenama. Manje od ugljena, to je činjenica, ali baš da nema nikakav utjecaj na klimatske promjene, to isto tako ne stoji. Tako da bi volio vidjeti sve te projekte kako ste vi došli do brojki da imate više od 37% nužnih za zelenu tranziciju i isto tako da je isti slučaj i što se tiče minimuma vezanog za digitalnu tranziciju. Isto tako ono što sam već rekao, industrija u tom sažetku od 80 stranica se spominje doslovce 12 puta. 12 puta i većinom, kao što sam rekao, u kontekstu kulturnih industrija, tj. kreativnih industrija u kulturi. Lapsus. Tako da ono što mene brine, jer mislim da je ovo ključan dokument za razvojni zaokret ove zemlje, jest što ne vidim zelenu industriju. Kako mi potičemo, kojim projektima razvoj naše domaće zelene industrije. Ono što vidim u dokumentu jest ozelenjivanje postojeće industrije, ali to nije isto. Znači povećati energetsku učinkovitost i korištenje obnovljivih izvora energije u postojećoj industriji nije isto kao razviti našu zelenu industriju proizvodnje obnovljivih izvora energije, novih materijala i nekih materijala posebice za energetsku učinkovitost. Jer ono što bi trebali sa ovim nacionalnim planom oporavka i otpornosti jest uzeti novac iz EU fonda sljedeće generacije i iskoristiti ga da potrošiti taj novac na naše proizvode koje smo proizveli u Hrvatskoj koji vode prema zelenoj tranziciji, a ne potrošiti taj EU novac na proizvode u zelenoj tranziciji koje ćemo uvesti iz zemalja članica EU. To je bitna razlika. I jedno i drugo je zelena tranzicija, ali ovako ako mi potičemo našu zelenu industriju, ta dodana vrijednost koja se bazira na istraživanju i razvoju ostaje što više u lokalnoj zajednici. Znači kako da mi iskoristimo novac iz EU fondova da što više te novostvorene vrijednosti iz zelene tranzicije, iz oporavka ostane u lokalnoj zajednici je taj zadatak. Ja to ne vidim iz ovog dokumenta. Ono što je otporno u nacionalnom planu oporavka i otpornosti jesu jedni te isti projekti koji se recikliraju. Dat ću vam primjer. Razvoj alata za javnu objavu i pretraživanje sudskih odluka je još 2008. financiran kao projekt tehničke pomoći vrijedan milijun eura. Sada vidimo iste projekte u digitalizaciji pravosuđa. Znači nešto što smo prije 13 godina već povukli novac iz EU, što očito do kraja nije realizirano. I sad ako je riječ o takvim, ako su to ti inovativni projekti, mislim da imamo problem. Pohvalit ću na kraju, da ne ispadne da je sve kritika, da oko 6 milijardi kuna tog novca ide na obnovu nakon potresa u Zagrebu, Zagrebačkoj županiji, Sisačko-moslavačkoj županiji i Karlovačkoj županiji. Međutim, ono što nije jasno, upravo zato što ste nam dali sažetak, ja sam ga detaljno pogledao, nije jasno koliko od tih 6 milijardi kuna, jer čak za tu 6. inicijativu imate samo ukupnu sumu, čak i nemate po podkomponentama. Nije jasno kako će se taj novac raspodijeliti, koliko će tu ići za energetsku učinkovitost, koliko će ići zapravo na protupotresnu izgradnju, odnosno obnovu, odnosno pojačavanje fizičke otpornosti, koliko na javne zgrade, koliko na privatne zgrade, ja to ne vidim iz sažetka. Tako da zaključim, ovaj nacionalni plan je izuzetno bitan za Hrvatsku i on je po nama zadnja šansa za razvojni zaokret
međutim mi taj razvojni zaokret iz ovog dokumenta, ne znajući šta je sve u konkretnim projektima, ne vidimo, a onda ne samo da Hrvatska ne ide na put oporavka, već ide na put bez povratka.